Poglavlje 1. Državna sredstva, uključujući programe financiranja u vezi s osnivanjem daljnjim razvojem poslovanja kroz nacionalne programe. Državna sredstva koja omogućuju određene programe financiranja u vezi s osnivanjem ili daljnjim razvojem poslovanja odnose se na poticajne mjere. Poticajne mjere u Hrvatskoj posebno su razrađene i omogućene zakonom kako bi se iniciralo poduzetničko ulaganje od domaćih ili stranih investitora u svrhu povećanja konkurentnosti hrvatskog gospodarstva. Ravnopravnost stranaka i jednakost u postupanju temeljna su načela u postupku određivanja poticajnih mjera za investitore gdje prava i obveze na jednaki način pripadaju domaćim i stranim ulagačima. Stoga, na jednaki način, domaći i strani ulagači imaju pristup bespovratnim, novčanim potporama te poreznim olakšicama. Poticajne mjere mogu koristiti poduzetnici registrirani u Republici Hrvatskoj koja izvrše ulaganje u dugotrajnu imovinu u minimalnom iznosu od 50.000 euro i uz otvaranje najmanje 3 nova radna mjesta za mikropoduzetnike, 150.000 euro i uz otvaranje najmanje 5 novih radnih mjesta za male, srednje i velike poduzetnike, 50.000 euro i uz uvjet otvaranja najmanje 10 novih radnih mjesta za centre za razvoj informacijsko-komunikacijskih sustava i softvera. Potpora za početnu investiciju se izračunava kao postotak vrijednosti investicije, a koja se utvrđuje na temelju opravdanih troškova investicije. Opravdani troškovi investicije su materijalna vrijednost nekretnina, zgrada i opreme, strojeva, te nematerijalna imovina, prava na patente, licence, know-how ili 2 godine bruto plaće. Minimalno razdoblje očuvanja investicije i otvorenih novih radnih mjesta povezanih s ulaganjem je 5 godina za velike poduzetnike, a 3 godine za male i srednje poduzetnike, ali ne može biti kraće od razdoblja korištenja poticajnih mjera. Poticajne mjere za investicijske projekte u Republici Hrvatskoj uređene su Zakonom o poticanju ulaganja, NN, broj 102/15, 25/18 i odnose se na investicijske projekte u proizvodno-prerađivačkim aktivnostima, razvojno-inovacijskim aktivnostima, aktivnostima poslovne podrške i aktivnostima usluga visoke dodane vrijednosti. Prema navedenom, svim ulagačima koji ulažu u proizvodno-prerađivačke, razvojno-inovacijske aktivnosti poslovne podrške i aktivnosti usluga visoke dodane vrijednosti, Republika Hrvatska nudi potpore od kojih su za većinu poduzetnika najprivlačnije porezne olakšice. U praksi ovo znači plaćanje niže stope ili oslobođenje od plaćanja poreza na dobit. Kada govorimo o investicijama i investicijskim aktivnostima, potrebno je analizirati sam pojam investicije. Investicija se definira kao ulaganje u dugotrajnu imovinu, materijalnu i nematerijalnu, unesenu u vlasništvo nositelja poticajnih mjera, min iznos 150.000 eura odnosno 50.000 eura za mikropoduzetnike, a odnosi se na osnivanje novog poduzeća, proširenje postojećeg ili modernizaciju ili poboljšanje poslovnog procesa. Primjerice, u odnosu na nekretninu, standardnu vrijednost odnosno osnovicu sačinjava vrijednost nekretnine, zgrade i opreme, strojeva, standardna osnovica. U sektoru prometa troškovi kupnje transportne opreme, pokretna imovina, ne mogu biti uključeni u opravdane troškove investicije, standardnu osnovicu. U opravdane troškove investicije neće se uračunavati zemljište, ranije izgrađene zgrade, građevine i ranije korištena oprema, strojevi. Pod investicijom i opravdanim troškovima investicije mogu se podrazumijevati određene kategorije nematerijalnih investicija, patenti, licencije, know-how, do graničnog iznosa od 50 podijeljen standardne osnovice.
Nematerijalna imovina koja predstavlja opravdane troškove investicije mora zadovoljavati sljedeće uvjete. Mora se koristiti isključivo u nositelju poticajnih mjera. Mora se smatrati imovinom s mogućnošću otpisa, amortizirajuća imovina. Mora biti kupljena od trećih strana po tržišnim uvjetima, isključujući povezane poduzetnike. Mora biti uključena u imovinu nositelja poticajnih mjera, odnosno mora biti iskazana u bilanci nositelja poticajnih mjera najmanje 5 godina. Investicijom se smatra i otvaranje novih radnih mjesta povezanih s investicijom, a standardna osnovica u navedenoj investiciji izračunava se kao bruto plaće u dvogodišnjem razdoblju. Poticanje ulaganja u Republici Hrvatskoj u smislu važećeg zakona o poticanju ulaganja predstavlja sustav potpora za ulaganje i poticajnih mjera za pravovremeno ostvarenje potrebnih investicijskih aktivnosti, te se određuju načini i rokovi ispunjanja svih potrebnih investicijskih aktivnosti, a u cilju uspješnog i vremenski određenog ostvarenja predmetnog investicijskog projekta na teritoriju Republike Hrvatske. U odnosu na potpore, razrađen je čitav niz mogućnosti za poduzetnike, a one se odnose na: prvi, porezne potpore za mikropoduzetnike; drugi, porezne potpore za male, srednje i velike poduzetnike; treći, potpore za opravdane troškove novih radnih mjesta povezanih s projektom ulaganja; četvrti, potpore za opravdane troškove usavršavanja povezanih s projektom ulaganja; peti, potpore za razvojno-inovacijske aktivnosti; bod, aktivnosti poslovne podrške i c, aktivnosti usluga visoke dodane vrijednosti; šesti, potpore za kapitalne troškove projekta ulaganja; sedmi, potpore za radno intenzivne projekte ulaganja; osmi, potpore za projekte ulaganja kroz gospodarsko aktiviranje neaktivne imovine u vlasništvu Republike Hrvatske. Porezne potpore za mikropoduzetnike su umanjenje stope poreza na dobit za 50 podijeljeno od propisane stope u razdoblju do 5 godina, uz uvjet minimalnog ulaganja u dugotrajnu imovinu od 50.000 eura i otvaranja minimalno 3 nova radna mjesta povezana s projektom ulaganja, i to unutar razdoblja od godine dana od početka ulaganja. Porezne potpore za male, srednje i velike poduzetnike sadržane su u umanjanju stope poreza na dobit od 50% podijeljeno od propisane stope u razdoblju do 10 godina, uz uvjet ulaganja u dugotrajnu imovinu i otvaranje novih radnih mjesta povezanih s projektom ulaganja u trogodišnjem razdoblju realizacije projekta. Umanjenje porezne stope ovisi o visini ulaganja i broju novih radnih mjesta. Propisana stopa poreza na dobit u RH je 18 podijeljen, što znači da se temeljem Zakon o poticanju ulaganja može plaćati porez na dobit po nižoj stopi od 9 podijeljen ili 4,5 podijeljen, odnosno moguće je i potpuno oslobođenje i neplaćanje poreza na dobit kada cijeli iznos poreza predstavlja državnu potporu. Bespovratne novčane potpore za opravdane troškove novih radnih mjesta povezanih s projektom ulaganja su u visini od 10 do 30 podijeljen ukupnog troška dvogodišnje plaće, bruto 2, odnosno maksimum od 3.000 do 9.000 eura po novotvorenom radnom mjestu, ovisno o stopi nezaposlenosti u županiji gdje se projekt ulaganja realizira. Članak 9. stavak 3. Uredbe o poticanju ulaganja
NN 31/16 predviđa poticajne mjere za zapošljavanje nezaposlene osobe koja je prije sklapanja ugovora o radu s nositeljem poticajnih mjera bila minimalno 3 mjeseca prijavljena u evidenciji nezaposlenih Hrvatskog zavoda za zapošljavanje ili za zapošljavanje osobe koja se prvi puta zapošljava i to za osobu bez zanimanja, osobu pomoćnih zanimanja i strukovnih zanimanja, do 25 godina starosti, bez prijave u evidenciji nezaposlenih, ili za zapošljavanje osobe koja se prvi put zapošljava, stečene srednje, više ili visoke stručne spreme, do 29 godina starosti, bez prijave u evidenciji nezaposlenih Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, ili za zapošljavanje osobe do 29 godina starosti koja je prijavljena u evidenciji nezaposlenih Hrvatskog zavoda za zapošljavanje u roku od 90 dana od dana diplomiranja, stjecanja zvanja zanimanja po završetku redovnog srednjoškolskog obrazovanja ili osobu bez zanimanja po završetku osnovnoškolskog obrazovanja, ili za zapošljavanje osobe kojoj je otkazan ugovor o radu zbog otvaranja stečajnog postupka. Intenzitet potpore za opravdane troškove usavršavanja radnika na novim radnim mjestima povezanim s projektom ulaganja ne premašuje 50 podijeljen prihvatljivih troškova usavršavanja, a može se povećati do 70 podijeljen kako slijedi. Za 10 podijeljen ako se usavršavanje provodi za radnike s invaliditetom. Za 10 podijeljen ako se potpora dodjeljuje srednjem poduzetniku. Za 20 podijeljen ako se potpora dodjeljuje malom i mikropoduzetniku. Visina bespovratne novčane potpore za usavršavanje može iznositi maksimalno do 50 podijeljen bespovratne novčane potpore za otvaranje novih radnih mjesta povezanih s ulaganjem. Ne može prelaziti maksimalne intenzitete kako slijedi. Ne smiju premašiti 70 podijeljen prihvatljivih troškova usavršavanja, niti 50 podijeljen visine bespovratne novčane potpore za otvaranje novih radnih mjesta povezanih s ulaganjem. Prihvatljivi troškovi usavršavanja su troškovi predavača, za sate tijekom kojih su predavači sudjelovali u usavršavanju, troškovi poslovanja povezani s predavačima i polaznicima, koji su izravno povezani s projektom usavršavanja, poput putnih troškova, troškova materijala i potrošne robe izravno povezanih s projektom, amortizacija alata i opreme, ako se koriste isključivo za projekt usavršavanja, troškovi savjetodavnih usluga povezanih s projektom usavršavanja, troškovi osoblja polaznika usavršavanja i opći neizravni troškovi, administrativni troškovi, najam, režijski troškovi, za sate koje polaznici usavršavanja provedu u usavršavanju. Troškovi smještaja su isključeni. Potpore se ne dodjeljuju za usavršavanje koje poduzetnici provode radi osiguravanja sukladnosti s obveznim nacionalnim normama o usavršavanju. U slučajevima gdje potpora uključuje oba oblika usavršavanja, posebno i opće, odnosno u slučajevima gdje se ne može razdvojiti poseban i opći karakter usavršavanja, primjenjivat će se obračun maksimalnog intenziteta za posebno usavršavanje. Za investicije u razvojno-inovacijske aktivnosti odobravaju se dodatne potpore za troškove otvaranja novih radnih mjesta, uvećanje za 50 podijeljen, za ulaganja u aktivnosti koje utječu na razvoj novih i znatno unapređenje postojećih proizvoda, proizvodnih serija, procesa i tehnologija. Za ulaganja u razvojno-inovacijske aktivnosti mogu se odobriti i bespovratne novčane potpore za kupnju opreme strojeva u visini do 20 podijeljen prihvatljivih troškova, a u maksimalnom iznosu do 500.000 eura, uz uvjet da materijalna imovina mora biti visoke tehnologije.
Za investicije u aktivnosti poslovne podrške odobravaju se dodatne potpore za troškove otvaranja novih radnih mjesta, uvećanje za 25 podijeljen, za ulaganja koja se odnose na centre za odnose sa kupcima korisnicima, centre izdvojenih poslovnih aktivnosti, logističke i distribucijske centre u proizvodno-prerađivačkim djelatnostima, te centre za razvoj informacijsko-komunikacijskih sustava i softvera. Aktivnosti poslovne podrške detaljno se odnose na centri za odnose s kupcima korisnicima, svi oblici pozivnih centara, multimedijskih kontaktnih centara i drugi tipovi kontaktnih centara s kupcima klijentima usmjerenih na tehničku podršku i rješavanje problema kupaca klijenata. Centri izdvojenih poslovnih aktivnosti, usmjereni na izdvajanje i koncentraciju poslovnih aktivnosti, kao što su financije, računovodstvo, marketing, dizajn proizvoda, audiovizualna djelatnost, razvoj ljudskih potencijala i razvoj informacijske tehnologije. Logistički i distribucijski centri, usmjereni na osnivanje i izgradnju logističko-distribucijskih centara visoke tehnologije koji omogućavaju intermodalni transport robe, skladištenje robe, pakiranje i manipuliranje robom radi znatnog unapređenja logističkih i distribucijskih operacija unutar poslovnih procesa te isporuku dobara. Centri za razvoj informacijsko-komunikacijskih sustava i softvera, razvoj i primjena informacijskih sustava, izdvajanje upravljanja informacijskim sustavima, razvoj telekomunikacijsko-mrežnih operacijskih centara te razvoj i primjena novih softverskih rješenja. Za investicije u aktivnosti usluga visoke dodane vrijednosti odobravaju se dodatne potpore za troškove otvaranja novih radnih mjesta, uvećanje za 25 podijeljen, za ulaganja u projekte na primjer u sektoru turizma, poput projekata koji se donose na smještajne objekte, hotel, apart hotel, turističko naselje ili kamp kategorije 4 ili više zvjezdica, zdravstveni, kongresni, nautički ili kulturni turizam te na zabavne i rekreacijske centre. Aktivnosti usluga visoke dodane vrijednosti se odnose na aktivnosti kreativnih usluga, aktivnosti u području arhitekture, dizajna, različitih oblika medijske komunikacije, promidžbe, izdavaštva, kulture, kreativne industrije i drugih aktivnosti u području umjetnosti. Aktivnosti ugostiteljsko-turističkih usluga su projekti ugostiteljsko-turističkih objekata za smještaj, kategorije 4 ili 5 zvjezdica, vrste, hotel, apart-hotel, turističko naselje i kampovi. Projekti ugostiteljsko-turističkih objekata hotel, baština i drugih vrsta smještajnih objekata nastalih obnovom kulturno-povijesne baštine uz obveznu dostavu konzervatorskih uvjeta obnove. Projekti pratećih sadržaja svih prethodno navedenih vrsta smještajnih objekata. Projekti zdravstvenog, kongresnog, nautičkog, kulturnog turizma, golf turizma, zabavnih ili rekreacijskih centara i parkova, turističko-ekoloških projekata te drugih inovativnih projekata u turizmu visoke dodane vrijednosti. Aktivnosti usluga industrijskog inženjeringa. Osim turističkih projekata tu su i aktivnosti kreativnih usluga, aktivnosti u području arhitekture, dizajna, promidžbe i drugih aktivnosti u području umjetnosti, zatim aktivnosti upravljačkih, savjetodavnih, edukativnih usluga te aktivnosti usluga industrijskog inženjeringa. Razvojno-inovacijske aktivnosti koje utječu na razvoj novih i znatno unapređenje postojećih proizvoda, proizvodnih serija i procesa te proizvodnih tehnologija. Za investicije u tehnološke razvojno-inovacijske aktivnosti odobrit će se bespovratna novčana potpora za kupnju opreme strojeva u visini do 20 podijeljen stvarnih opravdanih troškova kupnje opreme strojeva, a u maksimalnom iznosu protuvrijednosti kuna do 500.000 eura, uz uvjet da kupljena oprema strojevi mora biti visoke tehnologije.
Potpore za kapitalne troškove projekta ulaganja odobravaju se za proizvodno-prerađivačke aktivnosti i to za ulaganja u dugotrajnu imovinu u iznosu od najmanje 5 milijuna eura, uz uvjet otvaranja najmanje 50 novih radnih mjesta. Uvjet je da udio ulaganja u strojevima opremi iznosi minimalno 40 podijeljen od ukupne vrijednosti projekta ulaganja, a minimalno 50 podijeljen od kupljenih strojeva opreme, mora biti oprema visoke tehnologije. Ove bespovratne novčane potpore u iznosima maksimum od 0,5 ili milijun eura, ovise o stopi nezaposlenosti u županiji gdje se projekt ulaganja realizira. Uvjeti za ostvarivanje prava na poticajne mjere za kapitalne troškove investicijskog projekta, investicija u dugotrajnu imovinu u iznosu od najmanje 5 milijuna eura uz uvjet otvaranja najmanje 50 novih radnih mjesta. Potpore za radno intenzivne projekte ulaganja su dodatne potpore za troškove otvaranja radnih mjesta za poduzetnike koji vezano za odobreni projekt ulaganja zapošljavaju minimalno 100 ili više osoba, i to unutar razdoblja od 3 godine nakon početka ulaganja. Jedan, 2, 7. Potpore za projekte ulaganja kroz gospodarsko aktiviranje neaktivne imovine u vlasništvu Republike Hrvatske. Neaktivnu imovinu čini zemljište ili građevine u vlasništvu Republike Hrvatske kojim upravlja Ministarstvo državne imovine, a koja nije u funkciji i na kojoj se ne obavljaju nikakve gospodarske aktivnosti. Nakon isteka zakupa ili dostizanja maksimalnog intenziteta potpore, korisnik potpore može s Ministarstvom državne imovine sklopiti ugovor o kupnji te imovine. Prema proceduri prijave za korištenje poticajnih mjera temeljem Zakona o poticanju ulaganja, NN 102/15, 25/18, poduzetnik koji želi steći status nositelja poticajnih mjera dužan je podnijeti prijavu za korištenje poticajnih mjera u obliku propisanih obrazaca Ministarstvu gospodarstva, poduzetništva i obrta. Provedbeni akt ovog zakona je Uredba o poticanju ulaganja, NN 31/16, kojom se propisuje oblik i obvezni sadržaj prijave za odobrenje statusa korisnika potpore s pripadajućim obrascima, postupak prijave, odobravanja i korištenja potpora, te obvezni sadržaj godišnjeg izvješća o izvršenju projekta ulaganja i korištenju potpora. Prema propisanoj proceduri, poduzetnik koji želi steći status korisnika potpore za ulaganje dužan je podnijeti prijavu prije početka ulaganja nadležnom Ministarstvu gospodarstva, poduzetništva i obrta. Obvezni prilozi. Obrasci prijave. Skupna izjava. Poslovni plan za 5 godina s projekcijom financijskih izvještaja, bilanca i račun dobiti i gubitka. Građevinska dozvola ili potvrda glavnog projekta. Za obrtnike izjava o upisu u sustav poreza na dobit. Prijava se dostavlja Ministarstvu gospodarstva, poduzetništva i obrta prije početka ulaganja. Potvrda o statusu nositelja poticajnih mjera se izdaje u roku od 60 dana. Primjer izračunavanja državne potpore u odnosu na tip investicije.
Kako bi investitor mogao znati koliko iznosi njegovo pravo na potporu, potrebno ju je znati i izračunati u odnosu na postavljene varijable. Ukupna potpora za ulaganja se izračunava kao postotak vrijednosti ulaganja, odnosno utvrđuje se na temelju prihvatljivih troškova ulaganja u materijalnu i nematerijalnu imovinu ili na temelju prihvatljivih troškova otvaranja novih radnih mjesta povezanih s ulaganjem, trošak plaća. Maksimalni intenziteti potpore, utvrđeni kartom regionalnih potpora, iznose 25 podijeljen, 35 podijeljen ili 45 podijeljen od ukupnih troškova ulaganja, ovisno o tome da li projekt ulaganja realizira mali, srednji ili veliki poduzetnik, trgovačko društvo ili obrt koji je obveznik poreza na dobit. Minimalno razdoblje očuvanja ulaganja i otvorenih novih radnih mjesta povezanih s ulaganjem je 5 godina za velike poduzetnike, a 3 godine za male i srednje poduzetnike, ali ne može biti kraće od razdoblja korištenja potpora. Prilikom izračuna maksimalnih intenziteta potpore, potrebno je voditi se klasifikacijom poduzetnika sukladno prilogu i uredbe Komisije EU broj 651/2014 od 17. lipnja 2014. Kod klasifikacije poduzetnika treba uzeti u obzir i s poduzetnikom povezana i partnerska društva.